intoniranjem himne Bosne i Hercegovine započela je svečana manifestacija obilježavanja 15. aprila Dana armije Republike Bosne i Hercegovine u Kalesiji. Predstavnici općine Kalesija i predstavnici boračkih organizacija iz Kalesije položili su cvijeće na centralnom spomen obilježju, a potom su se svi prisutni fatihom prisjetili onih koji su život dali za ovu zemlju. Prisutnima se ispred boračkih organizacija obratio Mirzet Alić, koji je govorio o važnosti postojanja armije Republike Bosne i Hercegovine, kao i o važnosti obilježavanja ovog datuma. Svu onu surovost i bastioznost agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu i da sve do prisjetimo one herojske borbe za slobodu i nezavisnost Bosne i Hercegovine. Manifestaciju povodom obilježavanja Dana armije Republike Bosne i Hercegovine organizovala je općina Kalesija. Sekretar organa uprave općine Kalesija Mujo Tosunbegović kazao je da je značaj ove manifestacije za Kalesiju nemjerljiv, te istakao kako je danas sve proteklo u najboljem redu. Pa općinski načelnik gospodin Sead Džafić je formirao odbor za obilježavanje značajnih datuma događaja na području općine Kalesija, koja ima zadatak da osmisli i provede aktivnosti za obilježavanje značajnih datuma i događaja na području Kalesije i cijele Bosne i Hercegovine. I evo, 15. april je poseban datum u tom kalendaru. Evo, učinili smo sve da organizacija bude na nivou i evo, današnje obilježavanje proteklo u najboljem redu. Predsjednik Jedinstvene organizacije boraca Šemsudin Nasupović naglasio je kako svaki pripadnik Armije Republike Bosne i Hercegovine mora biti ponosan na svoje učešće u odbrani naše domovine. Nasupović je najavio i veliko okupljanje svih preživjelih pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ali ovim putem želim da upoznam javnost da udruženja boračka proistekla iz perioda 92. i 95. godine, boračka udruženja su usaglasila jedan jedinstven stav, a to je da organizujemo krajem jula mjeseca jedno veliko okupljanje svih preživjelih pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, koje će se vjerovatno desiti u Kikačima, a o datumu, vremenu i protokolu ćemo upoznati javnost naknadno. Narod se ponosio vama, uvjeren da ste vi najbolji vojnici na svijetu. I jeste. Neprijatelj to zna i u buduće će tri puta razmisliti prije nego što se usudi da digne ruku na zemlju i narod ove zemlje. 1992. godina uz Božiju pomoć neće se više nikada ponoviti. Ovako je govorio prvi predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine, rahmetli Alija Izetbegović, na čuvenoj smotri ponosa i slave na olimpijskom stadionu Koševo prilikom smotre jedinica Armije Republike Bosne i Hercegovine 15. aprila 1997. godine.